All right, it's for you. Ostanite, molim. Međunarodni krivični sud za bivšu Jugoslaviju zasjeda. Criminal Penal International pour l'ex Jugoslavie est ouvert. Izvolite sjesti. Good afternoon. Dobar dan, dame i gospodo. Žalbeno vijeće ovog međunarodnog suda sastalo se shodno nalogu o rasporedu od 8. oktobra, kojim se današnji dan, 23. oktobar 2001. utvrđuje kao dan izricanja drugostepene presude u predmetu tužilac protiv Zorana Kupreškića i ostali. Sekretar će stranama dati primjerke teksta presude pod kraj ove rasprave. Ja neću čitati tekst presude, nego samo dispozitiv. U skladu s praksom ovog suda ograničit ću se samo na sažetak. Naglašavam da se jedini mjerodavni prikaz zaključaka žalbenog vijeća i obrazloženja nalazi u tekstu presude. Prvo molim strane da se predstave. Počinjemo sa tužilaštvom. Tužilac. Hvala časni sude. Ja sam Upavanse Japa u ime tužilaštva sa gospodinom Antoni Kamonom, gospodinom Fabricijom Guariljom, gospođom Sonjom Botsuolion i gospođom Rashid. Gospodin Wolfgang Sacklin je naš referent za predmet. Predsjedavajući sudac, molim zastupnike odbrane. Počnite, gospodine Radović. Dobar dan, slavni sude. Ja sam Ranko Radović, branitelj Zorana Kupreškića i sa mnom je Tomislav Pasarić, koji je njegov subranitelj. Thank you. Hvala. Dobar dan, časni sude. Ja sam odvjetnica Jadranka Sloković-Glumac za Mirjana Kupreškića i sa mnom je co-counsel odvjetnica Desanka Vranjican. Dobar dan, časni sude. Ja se pojavim u ime Vlatka Kupreškića. Ja sam Anthony Abel i co-zastupnik je John Livingston. Dobar dan, časni sude. Mikrofon, molim. Dobar dan, časni sude. Ja sam odvjetnik Petar Pavković i branitelj sam Vladimira Šantića. William Clegg i Valerie Charbit za žalioca Josipovića. Predsjedavajući sud, hvala. Sada bih htjela da budem sigurna da svi optuženi mogu da prate ovaj postupak putem slušalica na jeziku koji razumiju. Možete samo da klimnete glavom da budemo sigurni. Hvala. Prije nego što počnem da čitam sažetak, htjela bih da se zahvalim i tužilaštvu i odbrani na saradnji tokom ovog žalbenog postupka. Također bih htjela da iskoristim ovu priliku da se zahvalim gospodinu Japi, jer koliko sam shvatila, on se posljednji put pojavljuje pred ovim vijećem kao zastupnik žalbe i onda prelazi na drugu poziciju u okviru tužilaštva. Hvala vam svima, a sada ću početi sa sažetkom presude. Otprilike u zoru 16. aprila 1993. snage bosanskih Hrvata krenule su u iznenadni napad na bosanske muslimane stanovnike Ahmića, malog sela u centralnoj Bosni. Pretresno vijeće je našlo da to nije bila legitimna borbena operacija, nego hotimični napad na muslimanske civile od strane Hrvatskog vijeća odbrane, poznatog pod skraćenim
Kovačincom HVO u okviru kampanje da se selo Ahmići očisti od mještana bosanskih muslimana, što je s druge strane bilo dio šire strategije istjerivanja bosanskih muslimana iz područja Lašvanske doline. Konkretno, pretresno vijeće utvrdilo da je u Ahmićima ubijeno preko 100 civila tog jutra, uključujući žene i djecu, i da je razoreno 169 muslimanskih domova kao i dvije seoske džamije. Predsjedavajući pretresnog vijeća je konstatovao sljedeće. Događaji u Ahmićima 16. aprila 1993. ušli su u povijest kao jedan od najstrašnijih primjera nečovječnosti čovjeka prema čovjeku. Danas se ime tog malog sela mora dodati dugom spisku nekad nepoznatih gradova i sela koji nas podsjećaju na gnjusna nedjela na čiji pomen zadahtimo od užasa i srama. Dahao, Orodol Suglan, Katin, Mazabato, Soveto, Majlaj, Sabra i Šatila i tolika druga. Ovo je jedan od nekoliko predmeta koji su proizašli iz masakra u Ahmićima. Drugi predmeti su se ticali visokih civilnih i vojnih rukovodilaca iz tog područja. Pretresno vijeće je pred sobom imalo 6 optuženih bosanskih Hrvata, a svi su bili stanovnici Ahmića ili živjeli u okolini. Samo je jedan imao formalni komandni položaj u vojsci. Ostali su radili u tom kraju. Bili su vlasnici radnji, fabrički radnici i slično tome. Ljudi koji su do rata živjeli u harmoniji sa svojim muslimanskim susjedima. Dvojica optuženih, Zoran i Mirjan Kupreškić, braća su, a treći, Vlatko Kupreškić, njihov je rođak. Jedan od optuženih, Dragan Papić, oslobođen je svih optužbi po završetku suđenja. Ostala petorica optuženih osuđena su za progon kao zločin protiv čovječnosti. Zoran, Mirjan i Vlatko Kupreškić oslobođeni su po ostalim tačkama po kojima su bili optuženi za ubistvo, okrutno postupanje ili nečovječna djela kao zločine protiv čovječnosti, odnosno kršenja zakona i običaja ratovanja. Osuđeni su na 10, 8, odnosno 6 godina zatvora. Pored progona, Drago Josipović i Vladimir Šantić pojedinačno su proglašeni krivima po jednoj tački za ubistvo i po jednoj tački za nečovječna djela, za oboje kao za zločine protiv čovječnosti, a oslobođeni su za optužbe po jednoj tački za ubistvo i jednoj za okrutno postupanje kao kršenje zakona i običaja ratovanja. Osuđeni su prvi na ukupno 50, a drugi na 25 godina zatvora. Danas žalbeno vijeće odlučuje o žalbama protiv koje su tužilac i svi optuženi uložili protiv presude koju u ovom predmetu izreklo pretresno vijeće. Žalba tužioca ograničava se na pitanje da li je pretresno vijeće pogriješilo, ne osudivši Josipovića i Šantića za kršenje zakona i običaja ratovanja po članu 3 statuta, kao ni za zločine protiv čovječnosti po članu 5 statuta na osnovu istog ponašanja. Rješavanje po stavkama koje su osuđujuće presude i kaznu osporavale petorica bosansko-hrvatskih mještana, koje je prije gotovo 2 godine Međunarodni sud proglasio krivim, bio je posao u kojem je trebalo savladati mnoštvo činjenica. Ovaj žalbeni postupak također obilježen krajnjim složenim predžalbenim postupkom u kojem je podneseno 26 zahtjeva za uvođenje novih dokaza u žalbenom postupku shodno na pravilu 115 pravilnika o postupku i dokazima Međunarodnog suda. Osuđujuća presuda za jednog optuženog, Vlatka Kupreškića, temelji se na finom tkanju indicija koje su prihvaćene kao dokaz njegove krivice van razumne sumnje od strane pretresnog vijeća. U slučaju ostale četvorice optuženih, njihova je krivica utvrđena prvenstveno na osnovu svjedočenja samo jednog svjedoka, koji smješta na konkretno mjesto kada se dogodilo ubistvo, odnosno istjerivanje. Većina ovih optuženih osporila je iskaz tog svjedoka kojim ih je on identifikovao i tvrdila da je iskaz ključnog svjedoka preslab temelj da bi se utvrdilo da su oni zaista učestvovali u napadu na Ahmiće. Dakle, pretresno vijeće je bilo suočeno sa žalbeno vijeće je bilo suočeno s pitanjem oko kojeg se nacionalna sudstva muče vijekovima, u kojim okolnostima je razumno da se utvrditelj činjenica osnovi na identifikaciju datu u svjedočenju samo jednog svjedoka.
Pored svoje glavne tvrdnje da su dokazi preslabi za osuđujuću presudu, nekoliko optuženih uložilo je zajedničke proceduralne prigovore prema kojima, kako oni tvrde, postoje ozbiljne sumnje u pogledu pravičnosti njihovih suđenja. Funkcija ovog međunarodnog suda jeste da rješava o krivici ili nevinosti pojedinih optuženika u skladu sa standardima postupka i dokaza koje su usvojile sve civilizirane države. Statut suda nalaže da se optuženi pravovremeno i detaljno obavijesti o prirodi i razlozima optužbi protiv njega i usvaja standard za donošenje osuđujuće presude van razumne sumnje. Iznad svega, sud se trudi da slijedi princip koji je uspostavio prvi glavni tužilac u Nürnbergu, da, citat, neverovatne događaje moramo dokazati vjerodostojnim dokazima, kraj citata. Vodeći računa upravo o tome, pregledali smo obimni zastupnik prvostepenog postupka na kojem su zasnovane osuđujuće presude ovoj petorici optuženi i došli do sljedećih zaključaka. Presuda počinje dijelom u kojem razmatramo opšta pitanja zajednička za sve ili za više žalbi koje su na svoje osuđujuće presude uložili optuženi. Žalbeno vijeće naglašava da njegov zadatak nije da sprovede suđenje de novo, nego samo razmatranje konkretnih pravnih i činjeničnih pogrešaka zbog kojih je došlo do neostvarenja pravde. Žalbeni postupak nije forum na kojem će strane iznositi sve svoje pritužbe na suđenje ili presudu, pa i one nebitne za odluke koje je donijelo pretresno vijeće. U presudi opširno razmatramo standarde preispitivanja u drugostepenom postupku nalaza pretresnog vijeća o činjeničnom stanju. Smatramo da je došlo vrijeme da se detaljno prodiskutuje taj aspekt drugostepenog preispitivanja. Očigledno je da sve više žalbenih postupaka pred ovim sudom koncentriše na činjenični osnov na kojem počivaju presude pretresnih vijeća, a istovremeno sa rastućim brojem prvostepenih i drugostepenih postupaka biva rješeno sve više osnovnih pravnih pitanja. Što se tiče okolnosti u kojima će žalbeno vijeće intervenisati obaranjem činjeničnih nalaza pretresnog vijeća, ponavljamo da se prema odlukama pretresnih vijeća moramo odnositi s velikim uvažavanjem i da žalbeno vijeće treba da interveniše samo ako dokaze na koje se oslonilo pretresno vijeće ne bi prihvatio nijedan razumni sud ili onda kada je ocjena dokaza potpuno pogrešna. Kako god bilo, naglašavamo da se od pretresnog vijeća očekuje da naročito pazi na neegzaktnost iskaza koji služe identifikovanju, naročito ako je ta identifikacija izvršena u teškim okolnostima. Zajednički nazivnik pristupa usvojenih u nacionalnim sudstvima širom svijeta jeste potreba za krajnjim oprezom prije nego što će se optuženi osuditi na osnovu svjedočenja samo jednog svjedoka koji ga identifikovao. Kada je rješenje o krivici doneseno na osnovu svjedočenja o identifikaciji u teškim okolnostima, pretresno vijeće se mora striktno držati svoje dužnosti da dade obrazloženo mišljenje. Značajno pitanje u ovom žalbenom postupku bili su standardi razmatranja činjeničnih nalaza pretresnog vijeća na drugom stepenu u svjetlu dodatnih dokaza uvrštenih u žalbenom postupku. Tokom nekoliko posljednjih godina promjene političke klime u nekim državama bivše Jugoslavije, koje su rezultirale otvaranjem ratnih arhiva i objavljivanjem dokumenata nedostupnih stranama za vrijeme suđenja, bile su povod za poplavu molbi za uvrštenje dodatnih dokaza po osnovu pravila 115. Žalbeno vijeće stoga koristi priliku da pojasni neke od standarda za primjenu pravila 115. Naročito je standard koji žalbeno vijeće treba primijeniti prilikom donošenja konačne odluke da li je u svjetlu uvrštenih dodatnih dokaza došlo do neostvarivanja pravde bio predmetom žustre debate strana. U ovom predmetu, nakon pažljivog razmatranja, žalbeno vijeće odlučilo da se ne posluži testovima iz nacionalnih pravosuđa, na primjer takozvanim testovima po kriterijima šta bi bilo i šta bi moglo biti. Relevantni standard prije je to da li je žalilac dokazao da nijedan razumni presuditelj činjenica ne bi mogao
mogao donijeti zaključak o krivici, na osnovu dokaza predočenih pretresnom vijeću uzeti zajedno sa dodatnim dokazima uvrštenim u žalbenom postupku. Sada prelazimo na žalbe na oslobađajuću presudu i presudu o kazni petorici optuženi koje smo rješavali. Prvo, Vladimir Šantić. Na suđenju je Vladimir Šantić svim snagama osporavao svoju krivicu pozivajući se na odbranu alibijem. Kako je tvrdio, on se nije nalazio u Ahmićima tokom napada 16. aprila 1993. Nakon izricanja osuđujuće presude, Šantić je priznao da je bio zapovjednik prve satnije 4. bojne vojne policije Hrvatskog vijeća odbrane i da je bio pripadnik jedne od grupa koje su upale u Ahmiće u ranim jutarnjim satima 16. aprila. Međutim, on ostaje pri svojim prigovorima na neke nalaze pretresnog vijeća u pogledu razmjere njegovog učestvovanja u događajima u Ahmićima. Žalbeno vijeće smatra da su predočeni obimni vjerodostojni dokazi pretresnom vijeću da je Šantić bio zapovjednik prve satnije 4. bojne vojne policije HVO-a i specijalne jedinice poznate pod nazivom Jokeri, antiterorističke jedinice oformljene unutar 4. bojne. Dakle, pretresno vijeće je postupilo razumno donijevši u pogledu učestvovanja tih jedinica u napadu na Ahmiće zaključak da je Šantić u napadu imao komandnu ulogu. Pretresno vijeće imalo i osnov da zaključi što jeste učinilo na osnovu u svrhu presuđivanja o kazni da je Šantić u okviru svoje komandne uloge naređenje u vezi sa napadom svojih pretpostavljenih prosljeđivao svojim počinjenima. Žalbeno vijeće odbija Šantićev prigovor da svjedočenje svjedoka AT uvršteno kao dodatni dokaz u žalbenom postupku baca sjenku sumnje na nalaz pretresnog vijeća u pogledu Šantićeve komandne uloge. Za svrhu Šantićeve žalbe svjedok AT nije vjerodostojan na način da njegovo svjedočenje obara osnov pravorijeka pretresnog vijeća. Žalbeno vijeće naglašava da se Šantićevo uvođenje sasvim nove odbrane nakon suđenja putem svjedočenja svjedoka AT mora uzeti sa krajnjom rezervom. Međutim, žalbeno vijeće prihvata da je pretresno vijeće pogriješilo, zaključivši u kontekstu presude o kazni, da je Šantić bio uključen u opšte strateško planiranje napada. Jednostavno rečeno, tužilac nije na suđenju predočio nikakve dokaze o tome da je Šantić bio jedan od kreatora strategije napada na Ahmiće, tako da ta činjenica nije smjela ući u njegovu presudu o kazni. S tim je povezan Šantićev žalbeni osnov koji kaže da se u izmijenjenoj optužnici ne navodi da je on imao komandni položaj, niti da je tokom napada imao komandnu ulogu. Žalbeno vijeće naglašava da bi za optužbu bilo bolje da je u izmijenjenoj optužnici navela da je Šantić imao komandni položaj, nego ga je opisala naprosto kao vojnika HVO-a. Međutim, optužbe protiv njega zasnovane su na njegovom ličnom učestvovanju u napadu, a ne na doktrini komandne odgovornosti. Iako je istina da se pretresno vijeće za donošenje presude o kazni ipak pozvalo na njegovu komandnu ulogu kao na otežavajući faktor, ne postoji nikakav pravni zahtjev na tužioca da u optužnici navede otežavajuće faktore. Nadalje, žalbeno vijeće ističe da Šantić, čak i nakon što je saznao da je optužba predočila dokaze o njegovoj komandnoj ulozi tokom napada, nije ni pokušao da to ospori. Naprotiv, nastavio se braniti lažnim alibijem. Žalbeno vijeće također odbija Šantićev navod da je pretresno vijeće pogriješilo u svojoj ocjeni da je on igrao aktivnu ulogu u napadu na kuću porodice Pušćul ujutro 16. aprila. Iz razloga prodiskutovanih u presudi, tvrdnja svjedoka AT da Šantić nije učestvovao u napadu, nego da je ostao po strani naslonjen na zid, nije dovoljno pouzdana da bi stavila u sumnju odluku pretresnog vijeća o tome. Što se tiče pitanja presude o kazni, Šantić je obrazlagao da je nakon donošenja osuđujuće presude prihvatio krivicu i izrazio iskreno kajanje zbog svog učešća u napadu na Ahmiće, te da je znatno sarađivao sa tužiocem pomažući mu u svrhu istrage. Tužilac je potvrdio Šantićevu saradnju. Žalbeno vijeće prihvata da je Šantić u ograničenom stepenu prihvatio odgovornost za svoju ulogu u napadu na Ahmiće. Nadalje, iako ni stavljeno
statutu ni u pravilniku ovog suda nigdje izričito ne govore o tom pitanju, žalbeno vijeće konstatuje da u odgovarajućim slučajevima saradnja optuženog u periodu između donošenja osuđujuće presude i žalbenog postupka može biti opravdanje za smanjenje kazne zavisno od okolnosti pojedinog predmeta i stepena pokazane saradnje. U ovom predmetu konstatujemo da je smanjenje kazne opravdano. Sve u svemu konstatujemo da je pretresno vijeće pogriješilo samo u zaključku da je Šantić učestvovao u strateškom planiranju napada na Ahmiće i u tome što je to uzelo kao otežavajući faktor za odmjeravanje njegove kazne. Pridodavši tome Šantićevo priznanje djelimične krivice i njegovu znatnu saradnju s optužbom u periodu nakon donošenja osuđujuće presude, žalbeno vijeće smatra da on ispunjava uslove za smanjenje kazne. Njegove ostale žalbene osnove u vezi s osuđujućom presudom i presudom o kazni žalbeno vijeće smatra neosnovanim. Drago Josipović. Drago Josipović je u prilog svoje žalbe na osuđujuću presudu iznio četiri osnova. Prva njegova pritužba je da je pretresno vijeće pogriješilo osudivši ga za progon na osnovu svjedočenja svjedoka DD, koji je izjavio da je Josipović bio pripadnik grupe koja je napala kuću Nazifa Ahmića 16. aprila. Taj napad nije naveden u izmijenjenoj optužnici. Zoran i Mirjan Kupreškić iznijeli su sličan argument, na koji ćemo se vrati kasnije, u vezi sa neodređenom formulacijom tačke optužnice za progon na njih, za njih u izmijenjenoj optužnici. Stoga u ovom kontekstu valja pojasniti neke od relevantnih opštih principa optuživanja u ovom međunarodnom sudu. Svako pojedino optuženo lice dovedeno pred ovaj sud ima pravo da bude upoznato s prirodom i razlozima optužbi protiv njega i da mu se omoguće vrijeme i uslovi potrebni za pripremu odbrane. Ta garancija, potvrđena članom 21 statuta, sama je suština prava optuženika na pravično suđenje. U svakoj optužnici optužba mora izložiti materijalne činjenice na kojima počivaju zločini, koji pak moraju biti navedeni dovoljno detaljno da bi optuženi bio jasno upoznat sa optužbama protiv njega, omogućujući time optuženom da pripremi svoju odbranu. S druge strane, ne postoji obaveza da se u optužnici pomenu dokazi kojima se te materijalne činjenice namjeravaju dokazati. Ono što predstavlja materijalnu činjenicu i mora biti uvršteno u optužnicu ne može biti definisano na apstraktan način. Kad optužba navede da je optuženi lično počinio egzaktan broj krivičnih djela, materijalne činjenice će uključivati stvari kao što su identitet žrtve, vrijeme i mjesto događaja, te sredstva kojima su djela počinjena. Naći će se i drugačiji predmeta u kojima zbog samih razmjera navedenih zločina tužilac neće moći biti tako detaljan. Primjer za to jeste slučaj gdje optužba navodi da je optuženi kao član streljačkog voda učestvovao u ubijanju stotina muškaraca ili kad je sprovodeći svoju vlast nadređenog optuženi naredio napad na neko mjesto zbog kojeg su poginule stotine civila. Priroda takvog predmeta neće nalagati da u optužnici bude identifikovana svaka pojedina žrtva, iako optužba to mora učiniti koliko je gotovo u njenoj moći. Ovaj predmet, međutim, ne pripada toj kategoriji. Što se tiče Josipovića, navodi protiv njega u izmijenjenoj optužnici sežu u širokom rasponu. On je optužen za progon po osnovi sistematskog ubijanja bosanskih muslimana i uništavanje njihove imovine u velikim razmjerama, kao i za organizovano zatočavanje i protjerivanje bosanskih muslimana iz zone Ahmići-Šantići. Međutim, na suđenju je tužilac nastojao dokazati samo njegovo učestvovanje u napadima na tri konkretne kuće bosanskih muslimanskih porodica u Ahmićima. Tužilac je mogao i trebao uključiti precizne detalje u izmijenjenoj optužnici o nekoliko napada za koje je Josipovića nastojao teretiti. Kako je poznato, progon kao zločin protiv čovječnosti po članu 5 statuta široko je krivično djelo koje često sadrži cijeli niz radnji. Međutim, takozvani krovni karakter tog zločina ne oslobađa tužioca od obaveze da u optužnici konkretno navede materijalne činjenice na kojima se zaštiti
zasniva optužba za progon, jednako detaljno koliko se to zahtjeva za druge zločine. Zločin progona nije vreća u koju se može strpati svako kriminalno ponašanje optuženog koje iskrsne tokom suđenja, a inače nije navedeno u optužnici. Tužilac mora specificirati materijalne činjenice navedenog kriminalnog ponašanja optuženog koje, po njegovom mišljenju, definišu ulogu optuženog u progonu. Ako to ne učini, optužnica je materijalno manjkava, jer nenavođenje takvog čega onemogućava optuženog da pripremi svoju odbranu ili u najmanju ruku negativno utiče na njegovu mogućnost da to učini. Žalbeno vijeće konstatuje da navodna Josipovićeva umješanost u napade na domove Musafera Pušćula i Nazipa Ahmića bez sumnje jeste skup materijalnih činjenica koji leže u osnovi tužiočeve optužbe za progon. Nijedan od tih napada nije konkretno naveden kao dio tačke optužbe za progon, a trebao je biti. Žalbeno vijeće, međutim, ne isključuje mogućnost da se u nekim prilikama i za manjkavu optužnicu može naći lijek ako tužilac optuženom dostavi blagovremene, jasne i konzistentne podatke u kojima se izlaže činjenični osnov za optužbe protiv njega. U ovom predmetu žalbeno vijeće prihvata da je Josipović bio u dovoljnoj mjeri informisan o svojoj navodnoj umješanosti u napad na kuću Musafera Pušćula. Iako nije bilo pozivanja na konkretno taj napad u tački optužbe za progon, on je naveden na drugom mjestu u izmijenjenoj optužnici kao osnova za optužbu za ubistvo. U takvoj situaciji žalbeno vijeće nalazi da nenavođenje konkretnog napada na kuću Pušćula kao segment progona nije Josipovića materijalno onemogućilo da pripremi svoju odbranu. Josipovićevo učestvovanje u napadu na kuću Musafera Pušćula stoga može služiti kao legitimno utemeljenje njegove osuđujuće presude za progon. Naprotiv, žalbeno vijeće ne prihvata da je Josipović blagovremeno bio obaviješten o svojem navodnom učestvovanju u napadu na kuću Nazipa Ahmića, koji se u izmijenjenoj optužnici uopšte ne navodi. Iz tog razloga žalbeno vijeće prihvata Josipovićev argument da se pretresno vijeće nije smjelo pozvati na njegovo učestvovanje u tom napadu u sklopu njegove osuđujuće presude za progon. Drugi žalbeni osnov koji je iznio Josipović jeste da je pretresno vijeće pogriješilo prihvativši svjedočenje svjedoka EE kao dovoljno pouzdan osnov za donošenje zaključka da je on učestvovao u napadu na kuću Musafera Pušćula. Konkretno, pretresno vijeće je prihvatilo svjedočenje svjedoka EE bez obzira na to što se za nju jasno utvrdilo da je među napadačima pogrešno identifikovao druga dva muškarca koje je dobro poznavala. Josipović nije tvrdio da se pretresno vijeće nije usmjerilo ni na jedan materijalni aspekt iz zapisnika suđenja koji ruši vjerodostojnost svjedoka EE. S druge strane, iz prvostepene presude očigledno proizilazi da je pretresno vijeće bilo u potpunosti svjesno toga da je svjedok EE pogriješila u svojoj navodnoj identifikaciji najmanje dvojice od šest napadača na Pušćulovu kuću, ali se uprkos tome opredijelilo da prihvati njeno svjedočenje. Naime, Josipović od žalbenog vijeća traži da od vjerodostojnosti svjedoka EE usvoji zaključak različit od onog koje je donijelo pretresno vijeće. Pretresno vijeće ima pravo da jedan dio svjedočenja svjedoka odbaci, a ostatak prihvati. U ovom slučaju, u prilog odluci pretresnog vijeća da se pozove na identifikaciju Josipovića kao učesnika u napadu na kuću porodice Pušćul, koji je dao svjedok EE, govore razni drugi aspekti zapisnika suđenja. Što je najvažnije, pretresno vijeće imalo dokaze da je Josipović učestvovao u dodatnom napadu slične prirode, kakav je bio napad na Pušćulovu kuću u istom tom susjedstvu. Žalbeno vijeće već utvrdilo da je činjenica da je Josipović učestvovao u napadu na kuću Nazipa Ahmića ne može služiti kao legitimni osnov za njegovu osuđujuću presudu za progon zbog toga što taj incident nije naveden u izmijenjenoj optužnici. Međutim, svjedočenje svjedoka DD o njegovom učestvovanju u tom napadu može se smatrati dokazom u prilog Josipovićevog učestvovanja u napadu na kuću Musafera Pušćula. Josipović je samo po jednoj liniji osporavao vjerodostojnost svjedoka DD
DD. Po osnovi izjave svjedoka CA, koja je uvrštena kao dodatni dokaz u žalbenom postupku. Žalbeno vijeće ne prihvata da taj dodatni dokaz ruši vjerodostojnost svjedoka DD do te mjere da bi to njegovu identifikaciju Josipovića kao jednog od napadača učinilo nepouzdanom. Sve u svemu, u žalbenom postupku nismo čuli nijedan argument koji bi pokazao da je pretresno vijeće postupilo nerazumno, pozivavši se na svjedočenje svjedoka DD u potkrepu svjedočenja svjedoka EE. Još jedan faktor u prilog vjerodostojnosti svjedoka EE je kasnije Šantićevo priznanje da je bio prisutan tokom napada na Puščulovu kuću, što pokazuje da ga je svjedok EE ranije tačno identifikovao kao jednog iz grupe napadača. Žalbeno vijeće ne nalazi opravdanje da interveniše u ocjeni pretresnog vijeća u pogledu pouzdanosti svjedoka EE kao ni osnov za obaranje njegovog nalaza da je Josipović učestvovao u napadu na Puščulovu kuću. Četvrti Josipovićev žalbeni osnov jeste to da dodatno svjedočenje svjedoka AT uvršteno na osnovu pravila 115 stavlja u pitanje utemeljenost njegove osuđujuće presude. Svjedok AT je pred pretresnim vijećem u predmetu Kordić svjedočio da je bio prisutan tokom napada na kuću Musafera Puščula i da je svjedok EE pogriješio u pogledu treće osobe koju je identifikovala među napadačima. Svjedok AT također je kategorički tvrdio da Josipović nije bio u toj grupi. Žalbeno vijeće odbacuje Josipovićev argument da taj novi dokaz definitivno obara zaključak pretresnog vijeća da je on bio umješan u napad. Prihvatajući svjedočenje svjedoka AT, žalbeno vijeće je naglasilo da je ono bilo vjerodostojno utoliko ukoliko se ticalo priprema i planiranja napada na Ahmiće. Međutim, žalbeno vijeće je uzelo u obzir stav pretresnog vijeća u predmetu Kordić da svjedok AT nije rekao potpunu istinu o stepenu vlastite umješanosti u napad. Žalbeno vijeće zaključuje da je svjedočenje svjedoka AT utoliko ukoliko se odnosi na druge učesnike u napadu otprilike jednako nepouzdano. No nije dokazao da nijedan razumni prosuditelj činjenica ne bi donio zaključak o krivici na osnovu dokaza koji su bili predočeni pretresnom vijeću, uzetim zajedno sa dodatnim dokazima uvrštenim tokom žalbenog postupka. Stoga, što se tiče Josipovića, nalazimo da je pretresno vijeće pogriješilo samo u dva momenta. U izricanju osuđujuće presude za progon djelimično zasnovane na njegovoj ulozi u napadu na kuću Nazifa Ahmića, koja nije navedena u izmijenjenoj optužnici, te u utvrđivanju činjeničnog nalaza da je on imao komandni položaj u odnosu na ostale vojnike umješane u taj napad. Iz tih razloga žalbeno vijeće smatra da kazna dosuđena Josipoviću treba da bude smanjena. Žalbeno vijeće nalazi neosnovanim sve druge njegove žalbene osnove u vezi s osuđujućom presudom. Zoran i Mirjan Kupreškić. Tokom čitavog suđenja, a i u presudi pretresnog vijeća, predmeti koji se odnose na braću Zorana i Mirjana Kupreškića bili su usko povezani, pošto su zasnovani na sličnim navodima o učestvovanju u događajima u Ahmićima. Oni su u svojim žalbama zajednički iznijeli mnoga pitanja, pa je prikladno razmotriti ih zajedno. Zoran i Mirjan Kupreškić tvrde da je pretresno vijeće pogriješilo kad ih je osudilo za progon na osnovu materijalnih činjenica koje nisu sadržane u izmijenjenoj optužnici. Naročito, pretresno vijeće je prihvatilo iskaz svjedokinje H, da su braća bila prisutna u kući Šuhreta Ahmića kratko nakon što su on i Meho Hrstanović ubijeni i neposredno prije no što su preživjeli stanovnici kuće izbačeni, a sama kuća zapaljena. U izmijenjenoj optužnici nema pomena o navodnom učešću Zorana i Mirjana Kupreškića u tim događajima 16. travnja 1993. Principi optuživanja, koje smo gore detaljno razmotrili, na jednaki se način mogu primijeniti i ovdje. Napad na kuću Šuhreta Ahmića bio je materijalna činjenica tužiočevog predmeta protiv Zorana i Mirjana Kupreškića. Na suđenju je to bio jedan od svega dva incidenta u vezi kojih je tužilac naveo njihovo učešće tog kobnog dana. Pretresno vijeće, međutim, nije prihvatilo njihovo učešće u drugom napadu, čime je centralni osnov osuđujuće presude za progon postalo njihovo učešće u napadu na kuću Šuhreta Ahmića. Sigurno je da je zbog činjenice da se napad na Ahmića u njoj nigdje ne pominje, izmijenjena optužnica materijalno manjkava. Žalbeno vijeće primjećuje da se tužilac izričito odlučio za to da ne unosi daljnje izmjene u optužnicu uključivanjem napada u interesu ekspeditivnosti postupka.
Nikada se ne smije dozvoliti, međutim, da ekspeditivnost kao cilj prevagne na temeljnim pravom optuženog na pravično suđenje. Žalbeno vijeće mora dakle zaključiti da je suđenje ovoj dvojici optuženika učinjeno nepravičnim uslijed nedostataka izmijenjene optužnice. Posebno, žalbeno vijeće nije uvjerio argument optužbe da je nedostatak ispravljen time što su Zoran i Mirjan Kupreškić na adekvatan način prije suđenja obavješteni o navodima u vezi kuće Šuhreta Aj Ahmića. Predpretesni podnesak na koji se tužilac tako čvrsto oslanjao za vrijeme rasprave po žalbi krajnje je općenit i o njemu se ne pominju konkretni napadi ili ubistva u koja su bila umiješana braća Kupreškić. Tužilac niti u svojoj uvodnoj riječi na početku suđenja nije pomenuo napad na kuću Šuhreta Ahmića. A predsjedavajućem sucu je predzadnjeg dana suđenja još uvijek bilo teško shvatiti u čemu je zapravo relevantnost iskanja svjedokinje H u predmetu protiv Zorana i Mirjana Kupreškića. S druge strane, obrana je konzistentno tokom čitavog suđenja iznosila prigovore na formu izmijenjene optužnice. U ovom slučaju, neodređenost točke u kojoj se u izmijenjenoj optužnici tereti za progon izravno utiče na samu srž zaštite prava optuženog, a to je da on mora biti informiran o tezama protiv njega. Žalbeno vijeće, pošto je prihvatilo prigovore Zorana i Mirjana Kupreškića na neodređenost izmijenjene optužnice, pristupilo je razmatranju pitanja da li bi ispravni pravni lijek bilo uputiti predmet na ponovno suđenje. Žalbeno vijeće ne bi olako dozvolilo, što je razumljivo, da formalni nedostatak optužnice bude presudan na konačni ishod suđenja u predmetu gdje postoje čvrsti dokazi koji ukazuju na krivicu optuženog. Međutim, Zoran i Mirjan Kupreškić su iznijeli čitav niz prigovora na činjenične zaključke pretresnog vijeća koji fatalno podrivaju dokazni osnov za njihove osude. Sada ćemo preći na razmatranje tih prigovora. Ono što najviše izaziva zabrinutost je činjenica da svjedokinja H, koja je u vrijeme napada na Ahmića imala 13 godina, a tek nekoliko godina starija kad je svjedočila pred pretresnim vijećem, nije bila dovoljno pouzdan svjedok na osnovu čijeg bi se iskaza moglo zaključiti da su oni učestvovali u napadu na kuću Šuhreta Ahmića. Na odluku pretresnog vijeća da prihvati iskaz svjedokinje H uvelike je utjecalo njezino samouvjereno držanje pred sudom i lično uvjerenje da je ispravno identificirala braću Kupreškiće toga jutra. Nije bilo nikakvih drugih dokaza koje je pretresno vijeće smatralo vjerodostojnim, a koje bi direktno potkrijepili zapažanja svjedokinje H. Svjedokinja H je mlada žena koja je nakon masakra u Ahmićima u travnju 1993. preuzela na sebe veliki dio odgovornosti za preživjele članove svoje porodice. I njezina neupitna hrabrost ogledala se i u iskazu koji je dala pred pretresnim vijećem. Da će takav svjedok na pretresno vijeće ostaviti snažan i pozitivan utisak, zaista ne iznenađuje. Međutim, usprkos tome, nakon pomnog ispitivanja, žalbeno vijeće mora zaključiti da je ocjena koju je pretresno vijeće donijelo o iskazu svjedokinje H u kritičnoj mjeri pogrešna. Riječ je o svjedokinji koja je tvrdila da je identificirala optuženike pod izuzetno teškim okolnostima. Napadači su nasrnuli na njezinu kuću u ranim jutarnjim satima dok su ona i članovi njene porodice spavali. Otac joj je ubijen dok su se ona i ostali ukućani sakrili u podrumu. Napadači su lica premazali bojom kako bi se zamaskirali. U takvim okolnostima pretresno vijeće je bilo dužno postupiti s velikim oprezom prije nego što je iskaz svjedokinje H u pogledu identifikacije prihvatilo kao osnova za zaključak da su optuženi učestvovali u napadu na tu kuću. Iako je svjedokinja H bila samouvjeren i impresivan svjedok pred sudom, pretresno vijeće je moralo uzeti u obzir činjenicu da u slučaju dokaza kojima se vrši identifikacija optuženog, stupanj uvjerenja koje pokaže svjedok nije nužno indikator njegove pouzdanosti. Umjesto toga, raspravno vijeće mora temeljito i pažljivo razmotriti sve dokaze u cijelosti prije nego što će donijeti zaključak u vezi s vjerodostojnošću dotičnog svjedoka. Tretman koji je dobio iskaz svjedokinje H ne odražava u dovoljnoj mjeri takav oprez. Najznačajnija činjenica je to da pretresno vijeće je propustilo pogledati jedan drugi bitan dokaz, a to su izjave svjedokinje S.A., koja je u bliskoj rodbinskoj vezi sa svjedokinjom H., a također je bila prisutna prilikom napada. Tokom čitavog suđenja, Zoran i Mirjan Kupreškić su inzistirali da se svjedokinja S.A. pozove da svjedoči pred sudom. Ona je, prema njihovim riječima, bila jedini drugi očividac koji bi mogao rasvijetliti događaje u kući Ahmić.
A prethodno je dala izjave koje bacaju sumnju na neke važne aspekte iskaza koje je svjedokinja H dala pred sudom. Isprva se činilo da će svjedokinju S.A. optužba pozvati kao svog svjedoka. Poslije, kad je optužba odbacila tu ideju, pretresno vijeće, svjesno da su šanse braće Kupreškić da osiguraju njen dolazak pred sud u svojstvu svjedoka obrane vrlo male, odlučilo je dotičnu svjedokinju proglasiti svjedokom suda. Međutim, pretresno vijeće je svoje odluke kasnije povuklo, nakon što je službenik iz odjeljenja Međunarodnog suda za zaštitu žrtava i svjedoka izvijestio da svjedokinja S.A. ne može doći na sud iz zdravstvenih razloga. Tim je postupkom pretresno vijeće pogriješilo. Iako pravila ovog suda daju pretresnim vijećima široko diskreciono pravo pri odlučivanju o tome koga će proglasiti svjedokom suda, pretresno vijeće jednom kad je donijelo odluku da pozove svjedokinju S.A. nije smjelo tu odluku povući na uštrb obrane bez potvrde stručne osobe iz oblasti zdravstva koja bi pokazala da svjedokinja zaista nije sposobna doći na sud iz zdravstvenih razloga. U pokušaju da kompenzira nedolazak svjedokinje S.A., pretresno vijeće je pristalo usvojiti 6 njezinih prethodno danih pismenih izjava. Međutim, iz njihove presude je vidljivo da je pretresno vijeće kasnije razmotrilo tih 6 izjava samo u uskom kontekstu njihove uloge kao potkrepe za iskaz svjedokinje H. Pretresno vijeće je propustilo učiniti važan korak i zapitate se da li se izjave svjedokinje S.A. bacaju sumnju na identifikaciju koju je u svom iskazu iznijela svjedokinja H. Žalbeno vijeće smatra da je tako. Između ostalog, te izjave pokazuju da je posve moguće da se njezina identifikacija Zorana, a pogotovo Mirjana Kupreškića kao učesnika u napadu na njezinu kuću, razvila postepeno, tokom mjeseci koji su slijedili nakon zvjerstava počinjenih u travnju 1993. Zapisnik sa suđenja pokazuje da je neposredno nakon napada bosansko-muslimansko stanovništvo Ahmića, a naročito porodica svjedokinje H, uvelike počelo špekulirati o tome koji su od njihovih susjeda Hrvata učestvovali u napadu. Pretresno vijeće je trebalo procijeniti mogućnost da su na svjedokinju H, koja je u to vrijeme bila dijete, i na njezinu naknadu identifikaciju optuženih uticale te špekulacije u krugu njezine porodice. Pretresno vijeće je također propustilo obratiti pažnju na bitne razlike koje postoje između iskaza svjedokinje H pred sudom i prethodnih izjava koje je sama dala, a koje između ostalog bacaju sumnju na njezinu tvrdnju da je imala dovoljno prilike da identificira Zorana i Mirjana Kupreškića za vrijeme jutarnjeg napada. Niti izjave svjedokinje S.A. ne podržavaju tvrdnju svjedokinje H da je ona imala tu priliku. Pretresno vijeće je propustilo donijeti bilo kakav činjenični zaključak o tim i drugim ključnim pitanjima koje utiču na vjerodostojnost svjedokinje H, kao što se, na primjer, njeno decidirano poricanje toga da je prethodno dala nekonzistentnu izjavu pred istražnim sucem u Zenici i njena pogrešna tvrdnja da je prepoznala Zorana Kupreškića kao čovjeka koji je radio u trgovini u kojoj je navraćala. Pretresno vijeće je također nije uzela u obzir jasnu mogućnost koja proizlazi iz njezinog opisa fizičkog izgleda braće Kupreškić toga dana, da ih je možda zamijenila sa 2 pripadnika jedinice Džokeri, čiji oni nisu bili pripadnici. Smatramo da tim ključnim pitanjima u vezi s identifikacijom pretresno vijeće nije poklonilo dovoljnu pažnju koja bi nam omogućila da zaključimo da je ono ispunilo svoju obavezu davanja obrazloženja. Žalbeno vijeće je također imalo na raspolaganju dodatno svjedočenje svjedoka A.T., koje je rasvijetlilo neka pitanja u vezi s organiziranjem napada na Ahmića i razjasnilo neke poteškoće vezane uz način na koji je pretresno vijeće postupalo s iskazom svjedokinje H. Zadaća koju je u ovom slučaju imalo pretresno vijeće bila je teška. Ono je bilo suočeno s problemima proizašlim iz zapisnika sa suđenja, u kojem je bilo značajnih propusta, kao što je svjedočenje viva voce svjedokinje S.A. Pretresno vijeće mora postupati vrlo oprezno prije nego što će nekog optuženika proglasiti krivim na osnovu zapisnika koji sadrži očite propuste. Poteškoće oko pribavljanja svih relevantnih dokaza, poteškoće koje su nažalost inherentne velikom broju predmeta pred ovim sudom, ne mogu umanjiti teret dokazivanja krivice optuženika van razumne sumnje koji leži na tužiocu. Da rekapituliramo. Podsjećamo da je braći Kupreškić nanesena šteta kao posljedica prvo propusta tužioca da u izmijenjenoj optužnici tereti za napad na kuću svjedokinje H. Te drugo, kasnog stavljanja na uvid njezinih prethodno danih izjava. Odbrana imala na raspolaganju svega nekoliko tjedana da se spremi za unakrsno ispitivanje te svjedokinje, za koju se ispostavilo da je ključni svjedok u predmetu protiv branjenika.
Ako se odbaci iskaz svjedokinje H, navodi protiv Zorana i Mirjana Kupreškića postaju neodrživi. Pretresno vijeće je donekle našlo potvrdu za učešće Zorana Kupreškića u napadu na Ahmića u iskazu svjedokinje J.J. Prema riječima te svjedokinje, Zoran Kupreškić je rekao da je na dan napada na Ahmića pod prijetnjom Džokera pucao u zrak, pretvarajući se da puca u civile. Međutim, bez iskaza svjedokinje H, zapažanja svjedokinje J.J. nisu dovoljan osnov da mu se pripiše krivična odgovornost. I konačno, žalbeno vijeće ne nalazi nikakve osnove za nalaz pretresnog vijeća da su Zoran i Mirjan Kupreškić sudjelovali u kampanji progona još od listopada 1992. Pretresno vijeće nije ni na koji način naznačilo bilo kako protipravno ponašanje koje pripisuje ovim optuženicima za period između listopada 1992. i 15. travnja 1993. Period u kojem su oni, kako se tvrdi, učestvovali u pripremi i sprovođenju napada na Ahmića 16. travnja 1993. Taj se nalaz, dakle, mora odbaciti zato što za njega nema nikakvog uporišta u dokazima. U cijelosti gledano, žalbeno vijeće zaključuje da je donošenjem osuđujuće presude Zoranu i Mirjanu Kupreškiću došlo do neostvarenje pravde te da se one moraju ukinuti. Vlatko Kupreškić. Od sve petorice optuženika pred žalbenim vijećem, dokazi na osnovu kojih je Vlatko Kupreškić proglašen krivim najmanje su uvjerljivi. Tužilac nije uopće naveo da je on izravno sudjelovao o bilo kojem konkretnom napadu na kuće bosanskih muslimana ujutro 16. travnja. Njegova osuda se prije toga zasnivala na mreži indicija zasnovane na nalazu pretresnog vijeća da je on bio operativac u policiji. To je pretresno vijeće navelo na zaključak da je on pomagao i podržavao pripremu napada na Ahmića. Vlatko Kupreškić je u žalbenom postupku tvrdio da, kao prvo, činjenični nalazi pretresnog vijeća o njegovom učešću u napadu nemaju osnova u dokazima i drugo, da su dodatni dokazi uvršteni u žalbenom postupku potvrdili da su tužioći navodi protiv njega izuzetno slabi. Mi prihvaćamo da je pretresno vijeće postupilo razumno, zaključivši na osnovu zapisnika sa suđenja da je Vlatko Kupreškić bio operativac u policiji u nekom trenutku. Presuda pretresnog vijeća, međutim, daje naslutiti da je taj faktor bio važan prilikom donošenja odluke da ga se proglasi krivim za progon. Iz njegovog statusa službenika policije, pretresno vijeće je zaključilo da je to ponašanje, inače samo po sebi nevino, išlo u smjeru pomaganja, poticanja ili pružanja moralne podrške za zločin progona. Međutim, dokazi gledani u cijelosti, odnosno zapisnik sa suđenja i dodatni dokazi usvojeni u sklopu žalbenog postupka, snažno ukazuju na to da su sve dužnosti Vlatka Kupreškića u policiji prestale u veljači 1993. Nema zadovoljavajućih dokaza o tome da se njegovo zaposlenje u policiji nastavilo do napada u travnju. Što se tiče zaključaka pretresnog vijeća da je Vlatko Kupreškić pomogao u napadu tako što je stavio svoju kuću na raspolaganje napadačkoj vojsci da im služi kao baza, prihvaćamo da je i to bio razuman zaključak na osnovi zapisnika. Dokazi o kretanjima vojske u i oko optuženikove kuće dolaze iz četiri zasebna izvora. Međutim, žalbeno vijeće je za te okolnosti prihvatilo dodatne dokaze. Iskaz svjedoka ADA, koji je rekao da je cijelo popodne i ranu večer 15. travnja 1993. proveo sjedeći na brdu pred radnjom Vlatka Kupreškića, ali da nije vidio ni Vlatka Kupreškića, ni bilo kakvu vojnu aktivnost, nije bio uvjerljiv. Međutim, s obzirom na iskaz svjedoka AT, koji je izjavio da je plan da se napad na Ahmića objavljen tek popodne 15. travnja, te da je vojska razmještena u bungalov tek kasno u noć između 15. i 16. travnja, ne čini vjerojatnim da bi jedna druga grupa vojnika bila poslata u kuću Vlatka Kupreškića puro ranije toga dana da bi se pripremili za napad. Shodno tome, žalbeno vijeće mora zaključiti da postoji ozbiljna sumnja u to da li su u kući Vlatka Kupreškića u ranim večernjim satima 15. travnja boravili vojnici koji su pripremali napad. Ostali dokazi protiv Vlatka Kupreškića predstavljaju nedovoljnu osnovu za zaključak da je on pomagao i podržavao progon. Jedan je svjedok na suđenju posvjedočio da je u listopadu 1992. vidio Vlatka Kupreškića kako istovaruje oružje iz svog automobila i unosi ga u svoju kuću. Nema dokaza, a nije ni rečeno ni o kakvom je oružju riječ, niti koliko ga je bilo. I nema dokaza da je to oružje ikada iskorišteno za vrijeme ili u vezi s napadom na Ahmića 16. travnja, 6 mjeseci kasnije. Žalbeno vijeće smatra da pretresno vijeće nije postupilo razumno kad je zaključilo na osnovu tako tankih dokaza da je Vlatko Kupreškić sudio
sudjelovao u radnjama koje su konkretno imale za cilj da se pruži pomoć, poticaj ili moralna podrška dijelima progona protiv njegovih susjeda muslimana do kojih je došlo 6 mjeseci kasnije. Pretresno vijeće je također našlo da je Vlatko Kuprešić bio u blizini kratko nakon napada na kuću Šuhreda Ahmića, pa je tako zaključilo da je on bio spreman napadačkim snagama pružiti pomoć na svaki način. Taj se zaključak temeljio na iskazu svjedokinje H, a potvrdio ga je svjedok KL, koji je posvjedočio da je vidio Vlatka Kupreškića nakon napada na kuću Ahmića ispred garaže. Prema mišljenju žalbenog vijeća, ti dokazi, čak i ako im se povjeruje, nisu dovoljna osnova za zaključak pretresnog vijeća da je Vlatko Kuprešić pomagao u napadu. On je u tom selu živio. U kontekstu tako male sredine, kao što su Ahmići, riskantno je donositi zaključke o krivici na osnovu puke činjenice da je netko viđen u području napada, pogotovo ako je to u blizini njegove vlastite kuće. Radi se o pukim indicijama da je lice bilo učesnik u napadu, što je nedovoljni osnov da ga se osudi za progon. U cjelini gledano, naš je zaključak da je donošenjem osuđujuće presude Vlatku Kuprešiću došlo do neostvarenja pravde, te da se ta presuda mora poništiti. I na posljetku žalba optužbe. Najmanje sporno pitanje koje se našlo pred žalbenim vijećem bila je tvrdnja optužbe da je pretresno vijeće pogriješilo kad je oslobodilo krivice Josipovića i Šantića po članu 3 za isto djelo u osnovi kao u slučaju oglasa o krivici po članu 5 statuta. U periodu koji je protekao od trenutka donošenja presude pretresnog vijeća i rasprave po žalbi, pitanja kumulacije optužbi i osuda poprilično su razjašnjena u praksi ovoga suda. Nakon donošenja pravomoćnih drugostepenih presuda o predmetima Čelebić i Jelisić, postalo je neosporno da se kumulacija optužbi, općenito uzevši, dopušta, te dozvoljena kumulacija osuda po članu 3 i po članu 5. Iz tog razloga prihvaćamo žalbu tužioca, te zaključujemo da je pretresno vijeće pogriješilo kad je oslobodilo krivicu Josipovića i Šantića za ubistvo i okrutno postupanje kao kršenja zakona i običaja ratovanja prema članu 3 statuta. Međutim, s obzirom na to da je tužilac izričito naveo da traži samo poništenje oslobađajuće presude, ali ne i pooštrenje zatvorske kazne, te nove osude nisu uzete u obzir prilikom odmjeravanja kazne. Sada ću pročitati formalni dispozitiv žalbenog vijeća. Zoran i Mirjan Kupreškić, molim vas ustanite. Žalbeno vijeće jednoglasno prihvaća vaš osnov na osudu protiv odluke pretresnog vijeća da izrekne osuđujuću presudu po točki 1 optužnice na osnovu materijalnih činjenica koje se u toj točci ne navode, to jest za sudjelovanje u napadu na kuću Suhreta Ahmića. Prihvaća vaš žalbeni osnov protiv odluke pretresnog vijeća da na osnovu iskaza svjedokinja H u pogledu identifikacije donese zaključak da ste vi sudjelovali u napadu na kuću Šuhreta Ahmića 16. travnja, počinivši time djelo progona iz točke 1. U svjetlu dodatnih dokaza uvrštenih u žalbenom postupku, prihvaća vaš žalbeni osnov protiv nalaza pretresnog vijeća da ste vi kao mještani davali informacije i omogućili da vaše kuće služe kao baza za snage koje su napale Ahmiće. Zoran Kupreškić, prihvaćamo vaš žalbeni osnov protiv nalaza pretresnog vijeća da se vaša krivična odgovornost za progon odnosi na period od listopada 1992. prema točki 1 izmijenjene optužnice, te isti zaključak primjenjujemo i na Mirjana Kupreškića. Odbacujemo ili odbijamo razmotriti sve druge žalbene osnove koje ste vi iznijeli. U skladu s time, žalbeno vijeće ukida osuđujuću presadu vama za progon po točki 1 i nalazi da niste krivi po toj točci. Izvolite sjesti. Vlatko Kupreškić, molim ustanite. Žalbeno vijeće jednoglasno u svjetlu dodatnih dokaza uvrštanih u žalbenom postupku prihvaća vaš žalbeni osnov protiv nalaza pretresnog vijeća da ste vi bili operativac u vrijeme napada na Ahmića 16. travnja. Prihvaća vaš žalbeni osnov protiv nalaza pretresnog vijeća da ste vi pomogli napadu na Ahmića tako što ste istovarili oružje iz svog vozila u listopadu 1992. godine. Prihvaća vaš žalbeni osnov
protivno protiv zaključaka pretresnog vijeća na osnovu činjenice da samo zbog toga što ste bili prisutni pred hotelom Vitez 15. travnja, da ste time pomagali i podržavali progon iz točke 1. U svjetlu dodatnih dokaza uvrštenih u žalbenom postupku, prihvaća vaš žalbeni osnov protiv nalaza pretresnog vijeća da su u vašoj kući predvečer 15. travnja bili vojnici, te da ste vi time pomagali i podržavali progon. Prihvaća vaš žalbeni osnov protiv zaključaka pretresnog vijeća na osnovu iskaza svjedoka u kome ste vi smješteni pred kuću Šuhreta Ahmića nakon što je napadnuta, te da ste bili spremni pružiti pomoć snagama koje su učestvovale u napadu i time pomogli i podržavali progon. Stoga žalbeno vijeće ukida osuđujuću presudu vama za tijelo progona iz točke 1 izmijenjene optužnice i nalazi da po toj točki niste krivi. Izvolite sjesti. Drago Josipović, molim ustanite. Žalbeno vijeće jednoglasno prihvaća vaš žalbeni osnov protiv odluke pretresnog vijeća da donese osuđujuću presudu po točki 1 izmijenjene optužnice na osnovu materijalnih činjenica koje se u toj točki ne navode, naime učešća u napadu na kuću naziva Ahmića, ali nalazi da ne slijedi niti jedan drugi pravni lijek osim u vezi s kaznom. Prihvaća vaš žalbeni osnov protiv zaključka pretresnog vijeća da ste vi bili na komandnom položaju tokom nahvada na Ahmiće. Odbacuje sve druge osnove koje ste vi iznijeli na svoju osuđujuću presudu. Stoga žalbeno vijeće potvrđuje osuđujuću presudu koju vam je izreklo pretresno vijeće po točki 1, 16 i 18. Kad je riječ o vašoj žalbi na kaznu, žalbeno vijeće jednoglasno našavši da je pretresno vijeće pogriješilo zaključivši da ste imali komandnu ulogu tokom napada na kuću Azifa Nahmića, nalazi da je pretresno vijeće pogriješilo oslonivši se na to u donošenju teže kazne. Našavši ranije da je pretresno vijeće pogriješilo kad je učešće Draga Josipovića u napadu na kuću naziva Ahmića promatralo u sklopu osnova za osuđujuću presudu za togom pro točki 1, nalazi da osnovi za vašu osudu sada smanjeni. Žalbeno vijeće odbacuje sve druge osnove po kojima ste se žalili. Stoga žalbeno vijeće preinačuje vašu ukupnu kaznu sa 15 na 12 godina zatvora. Izvolite sjesti. Gospodine Šantić, molim ustanite. Žalbeno vijeće jednoglasno prihvaća vaš žalbeni osnov protiv implicitnog nalaza pretresnog vijeća da ste pomogli u planiranju strategije napada na Ahmiće, te odbacuje sve ostale osnove po kojima ste se žalili. Stoga žalbeno vijeće potvrđuje osuđujuće presude Vladimiru Šantiću po točki 1, 16 i 18. Kad je riječ o vašoj kazni, žalbeno vijeće jednoglasno, s obzirom na prethodni nalaz da je pretresno vijeće pogriješilo, našavši da ste pomogli u planiranju strategije, prihvaća vaš osnov žalbe protiv toga što je pretresno vijeće to uzelo kao otežavajući faktor u odmjeravanju kazne. Prihvaća vaš žalbeni osnov da bi na vašu kaznu trebalo smanjiti zbog toga što ste prihvatili svoju krivicu i znatno surađivali sa optužbom. Odbacuje sve druge vaše osnove za žalbu. Stoga žalbeno vijeće preinačuje vašu ukupnu kaznu sa 25 godina zatvora na 18 godina zatvora. Izvolite sjesti. Žalbeno vijeće jednoglasno prihvaća žalbeni osnov optužbe protiv presude pretresnog vijeća da točke 17 i 19 predstavljaju nepravilnu kumulaciju optužbi s obzirom na točke s optužbama prema članu 5 za ubistvo i nečovječna djela, kao zločine protiv čovječnosti. Prihvaća žalbu optužbe protiv oslobađajuće osude Josipoviću i Šantiću za točke 17 i 19. Stoga ukidamo oslobađajuću presudu Josipoviću i Šantiću po točkama 17 i 19 i nalazimo da su oni po tim točkama krivi. Žalbeno vijeće konačno jednoglasno odbacuje žalbeni osnov Drage Josipovića u kojem se žali da je neprihvatljivo da je optužen i osuđen kumulativno za ubistvo i druga nečovječna djela kao za zločine protiv čovječnosti, zato jer su te dvije optužbe bile zasnovane na istim činjenicama. Odbacuje žalbeni osnov, budući da je on od njega odustao u žalbenom postupku, u kojem se Josipović žali da je neprihvatljivo optužen i za ubistvo i za progon kao zločin protiv čovječnosti na osnovu istih radnji. U skladu sa pravilom 101c pravilnika, optuženi ima pravo da mu se uračuna vrijeme koje je proveo u pritvoru čekajući predaju na sud ili čekajući suđenje žalbeni postupak. Prema tome, Drago Josipović i Vladimir Šantić imaju pravo da im se uračuna vrijeme koje su proveli u pritvoru od trenutka kad su predani sudu
6. listopada 1997. U skladu sa pravilom 103c i 107 pravilnika, žalbeno vijeće nalaže da Drago Josipović i Vladimir Šantić ostanu u pritvoru Međunarodnog suda dok se ne dovrše pripreme za njihovo prebacivanje u njihove države u kojima će služiti kaznu. U skladu s pravilom 99a pravilnika, žalbeno vijeće nalaže da se Zoran Kupreškić, Mirjan Kupreškić i Vlatko Kupreškić odmah puste na slobodu iz pritvorske jedinice Ujedinjenih naroda. Osnovi za ovakve naloge žalbenog vijeća ovime su objavljeni. I time se ovaj postupak završava. Molim, ustanite. Samo da kažem. Žao mi je, međutim, sutkinja nije uključila mikrofon. Rasprava je završena.